Prije 2 godine sudbina i sreća zakucale su na vrata Almira Hodžića iz Ljubije kod Prijedora, koji je kao jedan od najboljih diplomaca pravnog fakulteta nezaposlen čuvao ovce u porodičnom domaćinstvu. Javljao se na konkurse, ali posla nije bilo, sve dok za njega iz medija nije čuo direktor prijedorske kompanije Arif Agić Investment, Jusuf Arifagić. Ponudio mu je posao pravnika na njegovoj farmi, jer ga je ganula priča o upornom mladiću kojem nije bilo poniženje raditi kao čobanin. 2 godine kasnije Almir je opravdao povjerenje poslodavca koji ga je postavio za svog zamjenika. Ne kažem da ne bih dobio posao i bez toga. Možda bih dobio, ali sigurno ne bih dobio posao kakav sad imam. Sasvim sigurno. I zbog toga veliko hvala svim medijima. Htio sam dokažem sam sebi da u ovako jednoj kompaniji i u ovako jednom sistemu mogu opstati, da mogu raditi, da mogu davati rezultate, a s druge strane bilo mi je izuzetno bitno da svom poslodavcu pokažem jedno veliko hvala i da opravdam njegovo povjerenje. Almirova marljivost i poštenje bile su presudne za napredak u karijeri. Pokazao je da je jedan obrazovan mlad čovjek, pokazao je da je izuzetno vaspitan, pokazao je svestranost, pokazao je jednu veliku ljubav, znači prema ovoj farmi. Često puta ga ja sretnem u radnom odjelu gdje sa ostalim ovdje prebaciva krave, radi određene stvari. Shvatajući to sve zašto je on sposoban, ja sam evo prije nekih 4 ili 5 mjeseci donio odluku i Almira postavio kao svog zamjenika. Ako me nešto boli kod čovjeka, to je upravo ovo da mi imamo čitave generacije mladih ljudi, vrlo uspješnih studenata koji na kraju kad završe svoje studije kao jedan vid gotovog proizvoda, mi to olako prihvatamo i poklanjamo, Zapad to regrutuje i vodi sebi. Almir je za kratko vrijeme osvojio srce radnih kolega. Kažu, presudna je skromnost, kućno vaspitanje i vjerovanje u mlade obrazovane stručnjake. On je na poslu upoznao i buduću suprugu. Najjednostavnije se može reći da je to sve sudbina. Dakle, slučajno stanem stoperu koji je u stvari novinar koji je prvi napravio priču o meni. Potom odbijem posao u Zagrebu koji sam htio zbog ovog posla i nisam se pokao daleko od toga. Onda ovdje upoznam buduću suprugu, tako da život je zaista, zaista čudan. U slobodno vrijeme Almir i dalje pomaže roditeljima oko ovaca u Ljubiji. Ne odustaje ni od školovanja, pa je upisao i master studije. Kaže, ulaganje u sebe je investicija koja nikada neće propasti. Želi ostati na ovim prostorima i zahvalan je jer mu je pružena šansa da živi bolje.